dobar dan, poštovani gledatelji, na početku nove televizijske sezone. Malo ranije nego inače, zajedno ćemo biti i dalje svakog ponedjeljka 25 minuta. Neizvjesna jesen i zima, poskupljenje hrane, energenata, inflacija i mjere najčešće su riječi u javnom prostoru posljednjih dana. Još jedna u nizu kriza koje smo vidjeli i doživjeli, posebno oni stariji među nama. Preživljavanje od mirovine do mirovine za njih je već navika. Za velik dio umirovljeničke populacije i dalje prijeti zima glade i smrzavanja. Imam 2500, onda znate kako mi je. Sad sam dobila plina 1140 kuna. Ja mislim da je dosta teško ljudima, možda meni ne toliko. Imam pripomoći od djece i nešto ovako. Ali inače mislim da ovi koji imaju niske mirovine da stvarno pate sad. Kroz paket vlade vrijedan gotovo 21 milijardu kuna, barem je suzbijen strah od najgorih scenarija, mišljenja su u sindikatu umirovljenika Hrvatske. Neke mjere koje su poduzete, prije svega obećanje, čvrsto obećanje da će do 1.4. se jamčiti održavanje istih cijena za grijanje, za toplinsku energiju, za plin i struju, je već veliko obećanje, dakle ne treba nas biti strah smrzavanja. Ni do sada se umirovljenici nisu sladili delicijama, ali pozdravljaju mjeru zamrzavanja određenih prehrambenih proizvoda. Zato je velika i važna mjera da će oko 10 proizvoda, to su ulje, piletina, svinjske lopatica, svinjsko mljeveno meso, tjestenina, brašno, dobiti, ne zadržati zamrznute cijene koje postoje, nego se smanjuju cijene. Prema visini mirovine isplatit će se jednokratni dodatak uz mirovine. 1200 za ove najniže mirovine, odnosno mirovine do 1850 kuna, a 400 kuna dakle, za ove mirovine do 4360 kuna. Svi umirovljenički zahtjevi, naravno, nisu prošli. Ono što smo tražili, a nije prošlo, to je svakako povrat duga umirovljenicima. Naime, od 1.1.1999. Kada je pogrešno izračunata prva aktualna vrijednost mirovine, zakinuti su umirovljenici tada bili za 43% starta mirovinskog. To se je popravilo sa onim dodatkom i nekim drugim davanjima, ali ostalo je još 10,5%. Nevraćene imovine. Traže umirovljenici da se osobni odbitak na mirovinama poveća sa 4 na 5 tisuća kuna. Prijedlog za povoljnijim usklađivanjem najnižih mirovina je odbijen. Ukidanje kriznih mjera iz isto krizne 2010. također je odbijen. Tražimo da se krizna mjera ukine, jer sada i na kraju krajeva i branitelji i vatrogasci, i labinski rudari, i azbestni umirovljenici zakinuti su, oduzimam se 10%, a onako moramo reći mizerne mirovine koje su blizu granice siromaštva. Koliko god pozitivnim smatrali pomoć umirovljenicima donesenim mjerama, umirovljenici su svjesni da je sve to daleko od konkretnog poboljšanja njihovog standarda. Ona narodna prema kojoj sit gladnom ne vjeruje i dalje je na snazi. Krado, to me ne više smijeta, kaj su nas sve pokrali. Mirovine nikakve, skoro godinama smo radili, one mirovine daju onima koje nikad nisu radili. Ljudi koji moraju skupljati po tržnicama, po podu, ostatke hrane i povrća da bi preživjeli, ljudi koji moraju skupljati plastične flaše da bi mogli od toga si priskrbiti dovoljno za kruh i mlijeko, a ne i za čokoladicu za vlastito unuče, oni su već dovoljno poniženi i kad znamo da 75% svih mirovina je ispod hrvatske linije siromaštva od 3200 kuna, onda znate što narod misli. Ljuti su, toliko su ljuti da teško mogu oprostiti ako barem netko ne pokaže socijalnu osjetljivost.
Socijalna osjetljivost trebala bi biti temelj u socijalnoj državi. Je li doista s ovim mjerama umirovljenicima dat maksimum da se nekako evo i njihovo dostojanstvo podigne i popravi? Razgovaramo u današnjoj emisiji sa gospođom Melitom Čičak, ravnateljicom Uprave za mirovinski sustav Ministarstva rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala. I s nama je gospodin Igor Knežević, tajnik Sindikata umirovljenika Hrvatske. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. Krećemo odmah s vama. U ovoj našoj uvodnoj priči pobrojali smo neke dodatne zahtjeve koje su umirovljenici tražili uz sve ove mjere koje su donešene i nisu doista zanemarive, što je rekla i predsjednica sindikata u našoj uvodnoj priči. No, jesu li sve mjere i pobrojane koje umirovljenici traže? Prvo moram reći da Sindikat umirovljenika Hrvatske svake godine usvoji program rada koji se sastoji otprilike od 50 točaka i kroz sve ove godine te točke, odnosno zahtjevi, se upućuju vladajućima kako bi se poboljšao i standard umirovljenika kao i njihova prava. Nažalost, godišnje vladajući riješe tek 2 do 3 takva zahtjeva, a svake godine se pojavi uvijek još 2 do 3 takva zahtjeva, tako da mi u 30 godina koliko radimo naša udruga imamo uvijek negdje oko 50 točaka, odnosno zahtjeva. Nemamo danas vremena za svih 50. Nemamo za sve, ali onda ću reći koja je glavna točka. Sigurno svi će se složiti umirovljenici sa mnom, a to su niske mirovine. Zbog toga smo i zatražili prvo ovaj povrat 10% još od 1999. godine kad je prva aktualna vrijednost mirovine krivo izračunata. Zatim smo zatražili i novu formulu usklađivanja mirovina u kojima se, dakle, tražimo da se mirovine usklađuju na način da se usklađuju u 100%-nom iznosu rasta ili cijena ili plaća, a za one koji imaju mirovine ispod 4000 kuna u 110%, a one ispod 2000 kuna bi se usklađivali za 120%. Zbog čega? Zbog toga što već dugi niz godina, zapravo još od hrvatske samostalnosti, udjel prosječne mirovine u prosječnoj plaći konstantno pada. 80. godina smo imali taj udjel između 55 i 60%, pa čak i 75% 1990. godine, a sada pred zadnje usklađivanje u lipnju taj udjel je pao na 35,1%. Nije nekakva brojka s kojom se treba hvaliti. Nije. Samo bih dodao da u većini europskih zemalja, mi smo na dnu Europske unije, u većini zemalja Europske unije taj je prosjek između 45 i 55%. Evo, gospođo Čičak, čuli smo ovo, znamo, evo, moramo pohvaliti mjere, ne smijemo biti ni mi tu sa novinarske i medijske strane nezahvalni i bezobrazni, ali je li to doista maksimum koji se umirovljenicima mogao dati i je li se doista time njihovo dostojanstvo i njihov standard ipak poboljšava? Vlada Republike Hrvatske kontinuirano prati stanje u mirovinskom sustavu i mislim da smo dokazali da od 2016. nadalje vršimo stvarno izuzetne intervencije. U tom smislu su mirovine ukupne, prosječne, od 2016. do danas povećane za više od 27%, a najniže mirovine za 36%. Mi smo imali sjednicu Nacionalnog vijeća umirovljenika i starih osoba na kojoj je bio prisutan i ministar Piletić, gdje smo raspravili i naš jesenski paket kao i prijedloge umirovljeničkih udruga. I mislim da mogu sa sigurnošću, u stvari mogu reći da smo sa tog sastanka svi otišli zadovoljni. Prvo, ovo je treća odluka vlade kojom se jednokratno u ovim izuzetno zahtjevnim okolnostima, prvo COVID krize, onda energetske krize, sad i inflatornih pritisaka, obuhvaća više od 689.000 umirovljenika i 3 puta osigurava više od 450 miliona za one umirovljenike sa mirovinama, znači prvi puta do 4.000 kuna, u drugoj odluci do 4.100, sada do 4.360 kuna. S druge strane, nikako ne smijemo zaboraviti drugo čitanje našeg izmjena Zakona o mirovinskom osiguranju, gdje uvodimo mogućnost da uz osobnu mirovinu primate dio obiteljske mirovine. Što će biti od 1. siječnja 2023. Evo, sljedeći tjedan će biti rasprava u Hrvatskom saboru, prošlo je sjednicu vlade. Što povećavamo za 10% sve obiteljske mirovine. Što najniže mirovine od 1. 1. povećavamo dodatno za 3%. Znači, ove mjere će obuhvatiti
500.000 naših umirovljenika. To je iznos od 1.300.000.000. Znači, radimo apsolutno sve što možemo. Što se tiče ovih zahtjeva, što je spomenula gospođa Petrović i gospodin Knežević, bitno je reći sljedeće, što smo zaključili na Nacionalnom vijeću. Pitanje promjene formule usklađivanja je pitanje koje je sada predmet naših razmatranja. Ja bih htjela podsjetiti da smo uveli povoljniju formulu u suradnji sa umirovljeničkim udrugama od 1.1.2019. u omjeru 70-30. Ona već daje rezultate. Činjenica je da su ovo izazovne okolnosti koje zahtijevaju dodatne iskorake. U tom smislu razmatramo mogućnost izmjene formule, to jest dodatno njeno poboljšavanje, i to smo tamo, odnosno ministar, jasno komunicirao. Što se tiče povećanja svih mirovina nakon 1.1.1999. ja moram odgovorno reći da ne postoji nikakav dug umirovljenicima u odnosu na to razdoblje i da aktualna vrijednost mirovine prva nije pogrešno utvrđena, a to je utvrdio Ustavni sud. Ali bit će to još prilike da to isto razmotrimo i dobro iskomuniciramo i za našu javnost i tako dalje. Svakako je bitno reći da nakon izdvajanja 1.300.000.000 za obiteljske i najniže plus ove naknade koje smo do sada isplatili, odnosno ova naknada će se isplatiti tijekom listopada za tuzemne umirovljenike, odnosno u prosincu za one koji imaju inozemni element, vidimo da je 2 milijarde kuna ove godine osigurano za poboljšanje položaja umirovljenika. U redu. Nije da nema prostora, uvijek ima prostora. Uvijek ima prostora, posebno u duhu ovih posljednjih korupcijskih afera koje su nam izišle u javnost. Pa evo, kako gospodine Kneževiću, recimo umirovljenici koji vas zovu, komentiraju sve to skupa? 2 milijarde, kad kažete, zvuči puno, ali isto tako jako puno zvuči 1 milijarda koja je otkrivena u korupcijskoj aferi, a umirovljenicima se stalno objašnjava kako su, ako se na mirovine doda 1 kuna, to je zakon velikih brojki, pa je to opet preveliko opterećenje za proračun. Što umirovljenici kažu, kako su oni na sve to odreagirali? I pozitivno i negativno na ove mjere. Prije što odgovori na to pitanje, nešto povezano ću reći, to je recimo primjer Slovenije. Ona je ogledni jedan primjerak kako bi se i mi mogli ponašati. Prosječna neto plaća u Sloveniji je 27% veća nego hrvatska prosječna neto plaća. A sad, pogađajte kolika je prosječna mirovina u Sloveniji veća od prosječne hrvatske plaće. 100%. Tu vidimo nesrazmjer. Znači, udjel prosječne mirovine u prosječnoj plaći u Sloveniji se kreće oko 52%, u Hrvatskoj oko 35%. Dakle, nemamo pravednu raspodjelu. Nije stvar koliko se novca i milijardi kuna raspolaže, nego je stvar koliko se misli na umirovljenike i koliki su ti odnosi onih koji rade i onih koji primaju mirovine. Znači, tu smo u velikom zaostatku za cijelom Europskom unijom, jer smo na samom začelju. Mm-hmm. Možda jedan do dva komentara umirovljenika koje... Imali smo neki dan puno poziva, baš kad je bila u jeku afere oko INA i milijarde kuna. Jedna gospođa, 68 godina umirovljenica, nas je nazvala i rekla je: čujte, imam mirovinu 1800 kuna, redovito plaćam sve režije, nekad i ne znam što bih jela, što bih pila, možda je bilo pametnije da odem u zatvor i tamo ću imati osiguran smještaj i plaćene i hranu i režije, ne moram plaćati i piće. Da, evo, ne daj Bože da ode žena u zatvor. Da. A i vaša udruga, ali i Matica umirovljenika, kroz svoje programe pomaže umirovljenicima. Pa evo, naše kolege iz Bjelovarskog studija bili su u Matici sa njenim čelnicima, pa da vidimo kako oni žive i kako to Matica pomaže svojim članovima. Drva za ogrjev spremna su za novu sezonu. Iako obitelj Tomić ima mogućnost grijanja i na plin, već se godinama njime ne koristi, pogotovo otkako su u mirovini. Drva su, unatoč poskupljenju, itekako povoljnija. S obzirom na ovo sve što se dešava, uplašio sam se pa sam nabavio 15 metara i to sam nabavio preko Penzića, udruge koja već to godinama nabavlja za svoje članove, na 6 rata, tako da sam tu našao se u toj cijeloj priči. I mogu vam reći da kad sam ih nabavljao, to je bilo negdje početkom godine, taj prostorni metar je bio, cijena je bila 400 kunića, da bi sad već cijena tih drva bila 500 kunića. Plin se u njihovoj kući koristi samo za grijanje vode i za kuhanje. Supruga ima minimalnu mirovinu, a ja imam mirovinu, već spadam među bogatije umirovljenike sa 3000 kuna. Za sad još, evo, pokrivamo se, imamo
u ostavštini još razmišljanja i socijalizma da napraviš kuću za cijelu familiju, da neće morati oni i tako dalje, ali vremena su se promijenila, djeca su otišla za poslom, ne možeš ih vezati za kuću, tako da smo mi dvoje ostali sami. S 5000 kuna mjesečnih primanja još uspijevaju pokriti sve troškove. I umirovljenik je taj koji najviše osjeća probleme ove koji se javljaju u našem društvu. I ovu jednokratnu pomoć što su dali sad, ma to je mazanje očiju. To bi trebalo biti trajna. Ako ne već trajna, barem zimska, nek bude 3 mjeseca ta pomoć, da ljudi se mogu naći u toj cijeloj priči. Iako standard pada, smisao za humor je na visini. S obzirom da će biti problema i sa strujom, evo vidite, ovo je patent za pripremu tople vode. Čestitka za struju nedavno ih je dočekala u dnevnom boravku umirovljenika u središtu Bjelovara, koji matica vodi. Prošlogodišnji 8. mjesec, 1.8. do 31.8. potrošena količina je 172 kWh sata i iznos u kunama je 356,14. Ove godine, 1.8. do 31.8.2022. količina 89, znači duplo manje, a iznos u kunama 500,29 kuna. Dodatni je problem što je matica umirovljenika svrstana u industrijske potrošače, bez obzira na to što je neprofitna udruga. Ipak, egzistencijalne brige ovdje se dijele uz razbi brigu. Fušari se ono, malo vamo, malo tamo, ide se na te nasliženja. Snalazimo se, nismo gladni, nismo žedni, dobro je. Ovako odigramo koju belu za lovu pa im uzmem novce, onda imam dosta, da. Tu su mi mušterije, ova dvojica. Znači će ipak nešto, ako bude ulje išlo sa 20 na 15, ipak je to nešto, pa meso i ovo, ali je svejedno, ćemo se boriti. Nisam zadovoljan sa stanjem u društvu, jer većina ljudi kopa po kontejnerima, što je jako žalosno za našu državu. Sretni su danas oni koji uz mirovine mogu dodatno zaraditi ili imaju svoje vrtove i životinje. Nadaju se blagoj zimi i šale se, u njihov umirovljenički dnevni boravak sigurno će se ljudi dolaziti grijati. A smijeh je, Bogu hvala, najbolji lijek, pa je tako i dobro da naši umirovljenici nisu izgubili smisao za humor. Gospodine Knežević, evo vidjeli smo kako Matica pomaže konkretno svojim umirovljenicima. To radi isto i sindikat. Na koje načine? Pa naravno i podružnice sindikata umirovljenika Hrvatske diljem naše zemlje imaju takve neke sustave pomoći, recimo pri kupnji drva također pronalaze na lokalnoj razini proizvođače, prodavače koji im daju jeftinije, zatim neke podružnice imaju blagajne uzajamne pomoći gdje svi uplaćuju, pa kad treba nekom članu obitelj zbog, ne znam, troškova pogreba, dobije novac bez kamata, ne mora vraćati kamate. Što se tiče samog središnjeg ureda SUH-a u Zagrebu, postoji i psihološko i pravno savjetovalište koje nude, dakle, i besplatnu i psihološku i pravnu pomoć. Pravno savjetovalište nudi primarnu besplatnu pravnu pomoć, znači savjetodavnu, znači naši pravnici ne pišu sada neke pravničke, odvjetničke akte, oporuke, ali daju savjete kako to napraviti, kako postupati u određenim situacijama kad se potpisuju neki ugovori, pogotovo delikatni poput ugovora o dosmrtnom ili doživotnom uzdržavanju, pogotovo o dosmrtnom kada imovina odmah prelazi u ruke uzdržavatelja. Također, sindikat umirovljenika izdaje mjesečno glasilo Glas umirovljenika koje piše o svim ovim temama važnim za umirovljeničku populaciju. S tim da bih naglasio da imamo i novu web stranicu gdje nam se umirovljenici mogu direktno preko forme prijaviti, učlaniti u sindikat, ali i poslati našoj pravnoj službi pitanja. Kako se zove ta stranica? Suh.hr. Suh.hr i na imamo Facebooku i Facebook stranicu Pokret protiv siromaštva starijih osoba koja je vrlo, vrlo praćena, gdje brojni umirovljenici ostavljaju svoje komentare, naravno, često i ogorčene komentare zbog situacije u Hrvatskoj i svojim
bjednim primanjima. Da, pa mogu dobiti tamo i odgovor. Ono što nismo dotaknuli je vaša suradnja sa političkim strankama koje imaju umirovljenički predznak. Evo, znamo da je nedavno potpisan jedan politički sporazum i programski. Na koji način vi surađujete i vidite li vi tu neki prostor da se možda ujedinite pa da zajednički dođete do možda nekih boljih ciljeva, da se ostvare svi oni zahtjeve o kojima smo govorili na početku? Da, Sindikat umirovljenika nije politička stranka pa se ne možemo ujedinjavati sa strankama, već smo kao udruga možemo naravno podržavati određene programe. U svakom slučaju u prirodnoj poziciji smo da podržavamo umirovljeničke stranke jer nas vežu zajednički interesi. Tako da sigurno je jedan veliki potencijal kod umirovljenika koji čine realno svako treći glasač je umirovljenik u Republici Hrvatskoj. No za sad taj potencijal nije došao do izražaja jer nažalost imamo brdo raštrkanih stranaka umirovljeničkih koje se još nisu uspjele nekako pronaći zajednički jezik. I recimo u Sloveniji smo imali zastupnike, čak mislim 8 zastupnika je bilo. To bio čak i ministar obrane. I ministar je bio jedan, tako da sigurno potencijala ima. Kažem, i u prošlosti smo, bez obzira na politički predznak, sve stranke koje rade u interesu umirovljenika, mi ćemo uvijek podržati. Mm-hmm. Evo, gospođo Čičak, vi ste napomenuli 20% povećanja mirovina od 2016. Do kraja mandata vlada je obećala 10%. Koliko je još ostalo prostora onda za to povećanje do kraja mandata? U 2016. 27% mirovine prema zakonu o mirovinskom osiguranju, 36% najniže mirovine. Što se tiče povećanja od 10%, to smo već sad na polovici mandata probili. Tako da, međutim, mi ne odustajemo, mi radimo, kao što sam rekla, i dalje, pratimo potrebe umirovljenika, surađujemo sa umirovljeničkim udrugama i sukladno gospodarskim mogućnostima. Mislim da stvarno ulažemo maksimalne napore kako bi mogli pomoći našim umirovljenicima, ali pritom bih htjela naglasiti da nikako ne smijemo zaboraviti da sustav mirovinskog osiguranja nije sustav socijale, da je mirovina rezultat rada i navršenog mirovinskog staža i ostvarenih plaća, a onda tu država nastupa u smislu podrške, pomoći raznim intervencijama. Pa tako jedna od tih je i ovaj dio isplate obiteljske mirovine uz osobnu mirovinu, koju, evo, kad već spominjemo Sloveniju, iznosi 27%, a u Sloveniji 15%. I evo, tu moramo stati, nažalost. Biće tijekom sezone još prilike da se vidimo u našem studiju. Vama najljepša hvala što ste bili gosti ove prve u sezoni emisije Treća dob. I to bi bilo sve od nas, dragi gledatelji, za danas. Uz napomenu da je današnja emisija emitirana uz prijevod na znakovni jezik i to u povodu Međunarodnog dana znakovnih jezika koji se obilježava 23. rujna u sklopu Međunarodnog tjedna gluhih. A vama hvala što ste bili s nama. Budite i ponovno za tjedan dana. Lijep pozdrav!